Ljudska je vrsta stvorena da svojom vizijom nadvlada kaos i da ostavi tragove u svijetu. Ti tragovi, ti raznovrsni artefakti iz prošlosti imaju moć da nas prenesu kroz vrijeme i posvjedoče o vjekovnoj čovjekovoj želji da svoj svijet učini ljepšim, boljim. Trogir. Slikoviti grad na prekrasnom Jadranu pun je takvih skrivenih tragova. Kako i ne bi bio. Ovaj gradić prvi su za život odabrali Iliri prije više od 3600 godina i od onda je život ovdje neprekinut. A okoliš je oduvijek bogat neprocjenjivim prirodnim blagom. Kamenom boje sunca zbog kojeg su u Trogiru uvijek živjeli i radili mnogi vrsni majstori i graditelji, kamenoresci i kipari. No u srednjem vijeku Trogir je zabljesnuo na karti poznatoga svijeta zahvaljujući nevjerojatnim ostvarenjima skupine takvih majstora. Majstora Radovana, Ivana Duknovića, Mikole Firentinca, majstora Muscardella i Andrija Alešija. U Trogiru su tragovi tih i drugih starih majstora vidljivi posvuda, ako ih znate prepoznati. No i nove generacije trogirskih majstora nastoje ostaviti svoj trag u svijetu. Trogir je grad koji nas uvlači polako, ali uvjerljivo u začarani labirint ljepote. U uske kamene uličice sazdane od žutog, glatkog kamena, toplih boja poslije podnevnog sunca. Trogir se urezuje u srce i um i teško odlazi u zaborav. Jednom kada ga posjetimo, zauvijek je s nama.